Dobar dan svima. Nadam se da me svi dobro čujete. Dakle, tema današnjeg webinara je izrada planova otplate. Moje ime je Duje Bešlić, BIM menadžer za Graphisoft, odnosno za Arhicad. Već ste me upoznali i koji ste već prije prisustvovali našim webinarima. Dakle, današnja tema obuhvaća BIM modeliranje. Jako nam je bitno da napravimo dobar model da bi nam poslije izrada planova otplate bila što lakša. Također ćemo vidjeti integriranu tu strukturu prikaza, dakle da vidimo na koji način, odnosno jednim klikom dobijamo plan otplate, odnosno pogledat ćemo još i opcije koje trebamo podesiti u Model View Options, zatim Graphic Override, vidjeti kako napraviti te privaljene presjeke, kako ćemo izraditi nacrte, odnosno složiti layout, neki primjeri i na kraju pitanja i odgovori. Dakle, krenut ćemo odmah sa Arhicadom. Ovdje imam primjer jedne kuće, zapravo samo postoji u digitalnom obliku, nikad nije izvedena. Ovo je nekakav primjer, vi ste napravili vaše tlocrte, sve ste pokotirali i tako dalje. Da bi dobili ovaj prikaz, odnosno da bi mogli u jedan klik to napraviti, bitno je da su vam svi elementi unutar Arhicada dobro pripremljeni. To bi bilo zapravo ta BIM modeliranje. Što se po tim misli konkretno? Prva stvar, ako uzmemo nekakve postavke zida, najbitnija stvar kod planova otplate, ali i generalno kod rada Open BIM i rada CFC-om, dakle bitno nam je u ovom dijelu klasifikacija i svojstva ili properties i ovdje imamo ovaj dio strukturalna funkcija. Dakle, ovo je bitno da svaki onaj element koji vi znate da će biti nosiv ili koji vam vaš projektant konstrukcije kaže da je nosivo, vi bi to trebali imati označeno unutar Arhicad. Normalno, postavlja se pitanje, mora li ja baš svaki zid? Naravno da ne. Vi, nadam se da koristite favorite i template gdje si sve neke konstrukcije koje već znate da mogu biti nosive, možete unaprijed pripremiti. Kao na primjer, ja ću se tu iz favorita uzeti recimo nekakav zid. Napravit ću dvoklik, ovo je favorit iz templeta koji inače dobijete ako ste kod nas na ugovoru o održavanju. Napravim dvoklik, odem u postavke tog zida, kao što vidite, ovdje je već pripremljeno, dakle, da mi je taj zid nosi. No, konkretno, to je na primjer ovaj tu zid, da bi ušao u postavke tog zida, da bi ga i sami višeslojnu konstrukciju pripremio kako treba, potrebno je da odem u kompozite, jer taj zid je kompozit. I sljedeći koraci kod pripreme takvih zidova je da u tipu, ovdje nam se otvori s ovim malim trokutićem, mi ovdje odabiremo u samo našoj višeslojnoj konstrukciji koji dio je zapravo core, koji je jezgra tog nosivog zida, što je finish i što je sve ono ostalo. I ovo je također jako bitan dio glede pripreme planova otplate. Ovo je konkretno bilo za gips kartonski zid, međutim, iako je ovdje kliknuto da je to core, bitno je poslije u onim postavkama samog zida za gips kartonski zid, ako je naznačeno da nije nosiv, onda mi to bitno i ne utječe. Konkretno imamo ovaj ABETX10, kao što vidite, to je tu stavljeno da je to jezgra. Ista stvar je i kod, na primjer, kompleksnih profila. Ako uzmem nekakav primjer, samo da vidim da li ima tu možda nešto. Evo, na primjer, nekakav predgotovljeni element.
Dakle, kliknem na njega, kao što vidite označen je kao core i također poslije u samim postavkama kada budem crtao taj element mora biti označeno da je on load bearing. Dakle, kako iz ovog nekakvog crteža dobiti na jedan klik plan oplate, odnosno barem tlocrt. Dole na Quick Option traci imate razne opcije, jedna od njih je dakle Partial Structural Display i tu imate već predefinirano dakle, neke oblike kako želite prikazati dakle, vaš objekt. Da bi dobili plan oplate onako kako treba, trebate kliknuti Core of Load Bearing Elements Only. I kad to kliknete, to je prvi korak, dakle vidite da je samo ostalo znači onaj nosivi dio, međutim tu mi još smeta da se ugasim osi, presjek i trebam još ugasiti vrata, prozore, stubišta i tako dalje. S ovim dolazimo na sljedeći dio, to je Model View Options. To je također opcija na Quick Option traci. I u Model View Option također trebamo podesiti neke parametre. Kao što vidite, ja već imam tu pripremljeno i kod oplatnih planova vidjet ćemo zapravo koje su nam razlike između, na primjer, nekakvih podešenja za izvedbeni projekt i oplatne planove. Ako pogledate izvedbeni projekt i prozore, ovdje izdefinirate kako se vaši otvori prikazuju. Međutim, u oplatnim planovima meni je to zapravo nebitno. Meni treba samo otvor koji čini taj prozor ili vrata sa njegovim konturama. I tu ćete podesiti sve ono što je bitno. Također, za svaki ovaj dio, za ove fasadne zidove, stair options, dakle, također jako bitno. Generalno imate prikaz floor plan display koji koristite kod arhitektonskih nacrta ili reflected ceiling plan display gdje si definirate, dakle, kada stubište gledate prema gore. Još su to dodatne opcije za ograde i još neke koje treba izdefinirati unutar samih opcija, ali generalno ova dva koraka koja sam sad naveo, dakle kod stubišta da je reflected ceiling i kod otvora, dakle da se pokaže samo otvor sa konturama, također i kod samih prodora u zidove, to mora biti namješteno ovako. Kao što vidite, kad sam kliknuo, svi prozori vrata su podešeni točno onako kako treba. Nadalje, u samom tlocrtnom prikazu ja recimo ne želim da se vidu moje šrafure. Znači i taj dio bi trebalo nekako napraviti, ne znam, možda svjetlo sivo, ispuna ili nešto slično. Također za taj dio koristim Graphic Override, također opciju koja se nalazi na Quick Option traci. I tu ih imam već nekoliko pripremljeni. Otvorit ćemo one koji su nam bitni, to imam kako mi se prikazuju u tlocrtu, kako mi se prikazuju u presjeku. I šta sam ja u ovom slučaju napravio? Dakle, tu dodajem razna pravila, kako će mi se ponašati određeni element. Odem na opcije, samo da bi vidjeli što u ovom slučaju samo treba napraviti. Odnosno, kažem da svi 3D elementi koji imaju oznaku da su nosivi, dakle load bearing element, njima ću dati unificiranu debljinu linije, nekakav fill sa nekom bojom i u slučaju da to želim vidjeti u 3D-u, to će biti nekakva crvena boja. Također, ako mi slučajno nekom greškom, ovo je čisto za provjeru, uleti dio koji nije izdefiniran, on će mi biti tu prikazan, ali ova opcija čak nije toliko bitna. I također u slučaju da koristim nekakve filove, da svi ti filovi budu transparentni. Nakon toga kliknem OK i kao što vidite moj prikaz je pripremljen. I ovo su sad neki koraci koje bi vi trebali napraviti, ali kao što sam rekao, ako koristite template,
ovo vam je već, ajmo reći, gotovo, dovoljno je tu u view mapi, ako imate pripremljenu već tlocrte, na primjer tlocrt prizemlja, on izgleda, pardon, ovdje očito nisam promijenio, to je grafik override, evo oplata tlocrti, ok, i crtež je spreman. Sljedeći korak bi bili, dakle, prevaljeni presjeci. Kao što vidite, ja imam tu već neke označene prevaljene presjeke i oni se meni generalno nalaze u nekakvom leru, prevaljeni presjeci, vidljivo. Također postoje ler koji koristimo, dakle, nevidljivo. U čemu bi bila razlika? Pa ovi koji su vidljivi, to su uglavnom prevaljeni presjeci koji mi ne mogu stati na sami tlocrt, te ću ostaviti oznaku gdje sam to presjekao, a nekakav taj prevaljeni presjek ću staviti tu pored tlocrta. Oni koji su nevidljivi služe meni interno, odnosno vama interno, da znate gdje je ta oznaka, ali kad se nacrt bude printao, te oznake neće biti vidljive jer će na tom istom mjestu biti sam prevaljeni presjek. Također što se tiče tih presjeka, ovdje imam već pripremljen jedan, to je ovaj 0.1 i on generalno izgleda ovako. Možda vam je malo čudno, ali vratit ćemo se u tlocrt da vidimo šta sam namjestio u samim postavkama presjeka da mi on tako izgleda. Generalno oznaka, ime, to je vaša sloboda, kako ćete ih nazvat. Također namješteno je da se automatski izgenerira taj presjek, iako kod velikih jako nacrtaka imate puno prevaljenih presjeka, praksa bi bila da zapravo to stavite na manual, jer svaki put kad kliknete na učitavanje layouta, onda to malo potraje. Baš kada želite da se nešto update, znači potpuna kontrola je u vašim rukama. Također, kod horizontalnog raspona samog presjeka stavljamo da ima dubinu 0, odnosno vidljivo je samo tamo gdje je presječeno. I također mu dajemo nekakav vertikalni raspon, a ta vertikalni raspon, na primjer, ovo je sad tu tlocrt prizemlja. U tom prizemlju ja samo želim vidjeti, dakle, onu konstrukciju koja se nalazi iznad tog prizemlja, odnosno meni iznad glave, i ja si tu u centimetrima dajem nekakav raspon. Ostali parametri su manje više isti kao kod klasičnog presjeka. Da se vratimo u presjek, vidite visine, odnosno taj raspon, možete editirati pomoću ovih tu linija. Ne znam da li su oni vidljive, tako da si možete sami regulirati ako slučaj vam treba mjesta za nekakve kote i tako dalje. Također, kao što vidite, moj sam presjek je tu malo tamniji. Zašto? Jer u samom grafik override-u kod presjeka, kod nosivog dijela, za same zidove u tlocrtu bilo je, recimo, ne znam, gustoća 25%, u samom prevaljenom presjeku biti će 75%, čisto da se vidi razlika što je prevaljeni presjek, što je tlocrt. I to je jedan presjek, što trebate napraviti s njim, ništa, uzmete jednostavno kote i to iskotirate. To je meni trenutno u layeru, samo da vidim, kote oplate. Evo, recimo, tu si napravim klik i dobijem nekakvu visinu, također nekakvu oznaku visine i to si dalje mogu još kotirati. I ovo je, recimo, taj jedan moj pripremljen presjek. Odnosno, ako je ovo malo pretamno, možete si kotu jednostavno izvući malo van, tako da sam presjek bude što čitkiji. I
tako si slažete presjek po presjeku. Ista stvar, dakle kad napravite taj presjek, ja ću u slučaju uzeti ovaj 0.2, trenutno view mi ne postoji, dakle moram otići u Project Map, kliknem 0.2, pripremim si sve opcije, dakle pogledam da li mi je dobra layer kombinacija, da li je dobro mjerilo, da li je samo jezgra nosivog dijela, koji mi je model view options i ovdje imam dakle graphic override isključivo za presjek. I ista stvar, uzmem kote, to si pokotirate, samo malo, krivu uzimam. Možemo opet visinske kote. To si malo sredite. Ako treba malo to sve pomaknete. I moj drugi presjek je spreman. Izvući ćemo još ovaj tekst da bude što čitkije. I evo ga, to je moj presjek i od njega poslije izrađujem view. Dakle, kliknem, to je 0.2 presjek, provjerim da li mi je sve ok i kliknem create. I on je tako automatski tu ubačen u same presjeke. Dakle, to bi bila jedna priprema. Dakle, imate tlocrt koji pripremite dole sa svim opcijama koje treba u Quick Option traci i nakon toga pristupite izradi prevaljenih presjeka. Nakon toga, naravno, svi tlocrti trebate pokotirati i ostale stvari vezane koje sad nećemo proći jer su generalno slične kao i za arhitektonski dio. Dakle, otvori, nekakve visinske kote ploča i tako dalje. Nakon toga idete na layout book, odnosno mapu nacrta. I ovdje je meni već pripremljeno, na primjer, tlocrt prizemlja s prevaljenim presjecima. Ja kad to otvorim, ok, vidim da mi je to na malo velikom papiru, recimo A2, to je ok, možda čak i na A3 to stane. Dakle, to je moj nekakav nacrt. I kako ubaciti presjek preko? Pa vrlo jednostavno, uzmete jedan od presjeka, drag and drop, on je tu ubačen, namjestite ga na njegovo mjesto. Uzmem 0.2, samo malo sam prebrzo kliknuo. U slučaju da taj presjek ne stane, dakle izvučete ga negdje sa strane i on će tu biti prikazan. Tu si sam crtež grafički prilagodite. I ono što je bitno, svaki od ovih crteža, odnosno drawinga koji se nalaze na layoutu, trebamo ih nekako povezati. U ovom slučaju ja imam ovaj presjek koji je 0.2, što treba napraviti, otvorim taj nacrt i dam mu nekakav title, dakle nekakav naziv. Možemo koristiti ovaj built-in drawing title. Tu imam sad razne opcije za urediti kako taj moj tekst izgleda. Kliknem OK i dobijem recimo ovakav nekakav prikaz. Mogu si ovaj tekst dovesti tu iznad gore i ovaj tu nacrt je, odnosno presjek je povezan, dakle 0.2, 0.2. Sad, šta mi je ostalo? Potrebno je da mi ovaj tu presjek ne bude vidljiv u samom nacrtu. Dakle, odem na njega i promijenim mu layer u presjeci nevidljiv. On i dalje postoji.
samo nije vidljiv. Dakle, opet se vraćam na layout i ovo je praktički sve što je potrebno da bi dobili plan oplate. Naravno, ako ste sve dobro uradili, ja se nadam da ja jesam, recimo uzet ćemo ovaj tu prozor i promijenit ćemo mu visinu. Dakle, ja to mogu čak raditi iz ovog načina prikaza. Dakle, kliknem otvor i promijenim da mu je, stavit ću da mu je parapet 100 cm. Naravno, to bi trebalo automatski biti vidljivo na crtežu, međutim, kako sam ja stavio da mi se nacrti manualno updateaju, dovoljno je da kliknem update, ako sam ja dobro napravio. Zanimljivo, jesam ja na dobrom nacrtu, jesam, prizemlje. Međutim, ovo se nije ažuriralo. Provjerit ću samo u 3D-u. Da, to je ok. Dobro. Update je automatski. Sad ćemo vratiti. Ovo ćemo staviti do 130. Iz nekog razloga se ovo ne update-a. Ili sam ja napravio nekakav krivi klik. Samo trenutak. To je to. Zabijem koroj. I ćemo vratiti na entire model. Samo malo. Idemo probati nešto drugo. Op. Samo da idemo open source view. Da iz nekog razloga presjek ili sam ja na krivoj visini. Ne, da to je u redu, 280. Tako. Da, isprike, iz nekog razloga sam nešto krivo kliknuo, a sam prozor, napravit ćemo onda sljedeće, ovaj prozor ćemo izbrisati. Vidimo što se tu dešava s presjekom. On se iz nekog razloga nije updateao. Da, on kao da, ovako ćemo. Samo nisu prevaljeni presjeci. Mislim da znam gdje sam pogriješio. Da. To rebuild. Evo ga. Dakle, to je ta vidljiva promjena, da trebao sam na samom presjeku. Ovo možemo recimo zarotirati i prebaciti na nekakav drugi otvor. Naravno, promjena je odmah vidljiva.
I sad ako istom tom prozoru smanjim 200, odem u presjek, evo recimo ja sam krivo kliknuo ovu tu kotu, dakle trebam povezati sa samim elementom da bi bila kota vezana. Vjerojatno sam kliknuo krivu točku za otvor. Isprike male, evo sam se malo sad pobunio sa svim tim opcijama. Generalno, najbolje držati te presjek koji je vidljiv, koji je nevidljiv odmah u svojim layerima, poslije ih samo copy paste, odnosno samo ih iskopirate i mičete po samom nacrtu. Naravno, kako mi se prebacio i presjek, dakle bitno je da i sami ovaj nacrt prebacim tu, dakle bez ikakvih problema. I to bi bilo to što se tiče planova oplate. Nekakav primjer bi vam mogao dati ovako. Samo trenutak, otvorit ću još jedan ArchiCAD. Samo trenutak. Dobro, dok se to otvara. Pitanja, da li ima netko? Netko je dignuo ruku. Da li želite možda da još nešto pojasnim? Mislim da bi ovo, svi koji ste prošli osnovni tečaj, mislim da bi vam ovo bilo više nego jasno sam princip. Dakle, sve se slaže na layoutu. Postoji kolege koji to rade i preko samog flowcrta, dakle možete same nacrte lijepiti i tu. Naravno, opet ih stavite u poseban layer, međutim to je malo kompliciraniji rad jer morate sve ove sve prevaljene presjeke izvući van, odnosno spremiti ih u PMK format kao nekakav crtež i poslije ih importirati u sami ArchiCAD. Također još jedno, samo trenutak, evo imamo nekih pitanja. Da, taman sam. Kako tlocrta napravi pogled prema gore? Dakle, to sam rekao. U samim model view options, dakle, kad kažete opening only i sa linijama, dakle, vidite da otvor nije isprekidan, već je to puna linija. Recimo na ovom tu crtežu konkretno, recimo šta mi još fali u grafik override-u, kako to možete naknadno dodati. Recimo i sama ploča bi trebala biti iscrtana punom linijom. Naravno, to nećete raditi kroz same opcije ploče, već je to bitno kroz nekakav grafik override, znači dodati nekakvo pravilo. Ja si tu mogu napraviti novo i napisat ću ploče puna linija. Kliknem OK i kak se namjestim, kaže svi tipovi, kaže ne svi tipovi, zanima me samo ploče. Linija je puna sa nekakvom linijom tom i tom je više nego dovoljno. Znači želim da mi sve ploče koje god mi se nalaze na nacrtu budu punom linijom i jednom debljinom. Kliknem OK. Samo malo, ja sam tu editirao nosivo tu, ne samo malo, aha, ploče puna linija, ok, i kažem tu add, ploče puna linija, dakle dodao sam to pravilo, odnosno rule, kliknem ok i evo ga, ploče su punom linijom. Također dio
što se tiče stubišta, ja ću se trenutak vratiti samo na arhitektonski nacrt i stavit ću da je ovo stubište nosivo. I primijetite sad kako mi se prikazuje ovdje stubište. Dakle, prvo imam pune linije kada hodam prema gore, linija presjeka tlocrta i gore je sve crtkano. Međutim, isti taj u planu oplate izgleda drugačije u slučaju da su stepenice nekakve, recimo, betonske. Dakle, to je isto stubište, samo ima drugačiji prikaz. Kako se to namjesti? Dakle, imate tu u samim postavkama stubišta floor plan display, dakle to je ovo što je vezano za arhitektonski nacrt, i imate reflected ceiling plan. Dakle, što je bitno? Bitno je da se prvo prikazuje samo na, dakle, zasebno podesujete za arhitekturu, posebno za oplate, dakle da se vidi samo na toj etaži. I također ovdje imate način prikaza, dakle iznad presječene ravnine tlocrta da mi je sve vidljivo. Dakle, odaberem ovaj oblik i on će se prikazati ovako. Dakle, to je isto stubište. Količine oplate kako izvući? Također preko tablice. Dakle, možete preko tablice izvući oplatu, dakle da izvučete vanjsku površinu betonskog dijela. Kako prikazati prodore u ploči stropa etaže? Dakle, vrlo jednostavno, ja to nisam koristio, imamo alat za otvore. Ako želite napraviti nekakav otvor, odaberete oblik, recimo on je poravnam, ovdje odaberete neki njegov prikaz, kliknete OK i tu se recimo napravi nekakvu grupu. Naravno, u ovom slučaju sve što radim tu unutar samog alata za otvor. I to je vaš nekakav otvor. Ista stvar je i sa, dakle, otvorima koji su unutar zidova. Naravno, tema nije sad da pričamo o otvorima, generalno, dakle, sama opcija da ćete si tu nekakve dimenzije i naravno poslije ćete staviti nekakav onaj label, odnosno oznaku da piše, dakle, da se očitaju automatski koje su dimenzije otvora, kotadna otvora i tako dalje. Samo imamo još jedno pitanje. Kaže kolegica ovako, ako bi neki od otvora bili skroz do ploče, znači bez nadvoja, postavljam da su imali konture, u pravom pogledu, prema gore, ne bi se trebale vidjeti te linije. Kako riješiti taj problem? Kako riješiti taj problem? Idemo namjestiti ovaj 0,2. Tu imamo ovaj otvor. Znači 2,15 do 2,60. Ovo bi trebalo biti ovako, ću ja to napraviti. Dakle, to bi trebao biti nekakav otvor. No, međutim, kao što kolegica kaže, on ga tu meni prikazuje. Trebalo bi napraviti sljedeće, dakle, tu crtati dvije bijele linije. Dakle, to jesu ti neki slučajevi kad ćemo trebati, ajmo reći, raditi sa 2D alatima, ali generalno ne možemo izdvojiti samo ovaj tu otvor. Možda u samim postavkama, samo trenutak, to su display, wall contours off, možda samo za taj dio bi se možda moglo
Ne bi moglo. Dakle, trebalo bi nacrtati jednostavno bijelu liniju preko. Naravno, neke malo bolje debljine, ovo su malo pretanke ove bijele, ali mislim da ste shvatili poantu. Kako se prikazuju zidovi od opeke s obzirom da su i oni nosivi? Pa vrlo jednostavno, jer na primjer ako kažem da mi je, ne znam, ovaj tu zid primjera, da je on blok opeka, on će se prikazati. Međutim, samo da si podesim tu u modelu. Dakle, jedino šta ću si morat u samom grafik override-u, dakle, morat ću si napraviti nosivo beton, nosivo cigla i tako dalje, čisto da postoji grafički, jer sad u samom grafiku override-u je namješteno da mi se svi 3D elementi koji su nosivi prikazuju sa nekakvom šrafurom. Međutim, ako želim imati, znači ako imam recimo blok opeku koja je nosiva i nekakav beton, ovu blok opeku bi trebao staviti samo u neku boju, čisto da mogu se, kad se isprinta nacrt, da se vidi razlika da je različiti materijal. Samo trenutak. Molim vas da samo pitanja postavljate u dio za pitanje, ne ovdje u chatu, sad tak vidim da imam tu neko pitanje. Kolega pita što je sa katom iznad, nije mi baš jasno pitanje što znači to katom iznad. Znači svaku etažu radite za sebe, da li je moguće povećati otvor za poru pjenu ili slično. Ok, nije baš vezano, ali imamo vremena, dakle, vratit ću se u arhitekturu. Dakle, svaki vaš otvor ima opciju unutar samog otvora. Dakle, imate tu na početnom dijelu, znači u samim postavkama vratima, da dakle, imate taj razlog, recimo u ovom slučaju vrata pa je samo sa 3 strane, za prozor je drugačije, da si tu, dakle, tu širi otvor za centimetar, centimetar i pol, ovisno koliko već stavljate, to si tu bez problema unesete. Naravno, kada se prikazuje, dakle, wall hole dimension, dakle, jako je bitno, znači to je rupa u samom zidu, vi kako ovdje povećavate za 1 cm, automatski se to povećava sama rupa u zidu i ta baš rupa je vidljiva u planu oplate. Dakle, to napravite tu za vrata ili u slučaju prozora. Dakle, također imate na prvom dijelu, dakle nominal sizes, imate tu za ubaciti, dakle koliko je sami rupa u zidu šira od samog gotovog prozora. Kako prikazati konture, na primjer, balkona koji se nalazi na etaži iznad? Pa upravo sam to rekao, dakle, sam ovo je trenutno na krivom jednom leru, ja ću ovo samo vratiti nazad. I ovdje sam, zašto sam, ovo sam krivo. Dakle, ako odem na tlocrt prizemlja, kao što vidite, ovo je ploča iznad glave. Dakle, to su konture balkona, prepusta, bilo kojeg konstruktivnog elementa. Također i ovaj tu dio. Dakle, ako odemo u 3D, to je jednostavno nasrešnica iznad ulaznih vrata. Dakle, to je ovaj tu dio. Također, za samu oplatu možete si pripremiti, da li ima tu, ima. Dakle, kolegica već u templatetu priredila, dakle 3D konstrukcija. Jedino što ovdje nedostaje da si u Filter and Cut Elements u 3D ugasite prozore i vrata. I, ovo nam nije nosivo. Dakle, klasifikacija, load layering, ovaj layer mi ne treba. Hide layer. I ovo tu kažem da nije nosivo.
I, stepenice, zato što ostaje na core only, dakle, i dobijete 3D prikaz vaših oplata. Naravno, poslije si to možete izvući van, poslati na gradilište, model možete poslati izvođaču radova, jer nekad konstrukcije znaju biti toliko komplicirane da se i vrsni ljudi nekad potroše malo više vremena za iščitavanje nacrta, međutim kada pošaljite im 3D, imam recimo u IFC obliku ili u najboljem slučaju koristeći BIMX, dakle pošaljete im model i onda se njima puno lakše snaći i puno im je lakše razumjeti koji dio se betonira. Da li sam odgovorio na sva pitanja? Jesam. Ako ima još pitanja, slobodno pitajte. Dobro, to smo sve riješili. Dakle, to bi bilo to što se tiče izrade planove. Opet, naravno, ono najbitnije u Arhicadu, mislim da to ne treba ni spominjati, da je sve interaktivno, sve je povezano, tako da bilo kakva promjena, osim ove moje greške što sam ostavio presjek na manual, pa sam morao to ručno. Dakle, sve se može ažurirati automatski i svaka promjena visine, podizanje elementa je automatski vidljiva u nacrtima. Evo imamo još jedno pitanje. Općenito postavke DVG translatora za plan oplate. Iste su postavke kao što ste prije radili. Dakle, ono što je vidljivo, to preko translatora izlazi van. Nisam baš siguran, nemojte me držati za riječ, ali mislim da planiramo u jednom od sljedećih webinara dotaknuti se malo tog DVG translatora, jer to vidim dosta korisnika se baš ne snalazi kako podesiti sami translator. Samo malo. Dakle, sljedeći webinar imamo već sutra. Nažalost, imali smo nekih nepredviđenih situacija, tako da smo neke webinari morali pomaknuti kad će se održavati. Ovo već bilo planirano i prije. Dakle, sutra u 1 sat da vidjet ćemo kako se radi sa modulima. XREF, dakle klasični external reference, dakle vanjska poveznica, najčešće to su nekakvi AutoCAD failovi, odnosno DVG, i hotlink moduli, može biti različiti, može biti ArchiCAD file, timski file i tako dalje. Vidjet ćete kako zapravo, pogotovo sa hotlink modulima, glede elemenata koji se ponavljaju, možete jako ubrzati vaše projekte, odnosno izradu modela, hotela najčešće i slično. To smo rekli. Evo ga, zahvaljujem se svima. Nadam se da ste naučili nešto novo. Naravno, ako imate bilo kakvo pitanje, sugestiju ili to, pišite nam na mail. Budemo odgovorili u što kraćem roku. Hvala svima još jednom i vidimo se sutra. Lijepi pozdrav.